Ovo je demografske podatke za popis stanovništva. Odluka Gradske skupštine je kakva je bila i SDP neće ni na koji način intervenirati u promjenu takve odluke, odnosno povrat na prethodnom stanju. Međutim, u svakom slučaju ne samo vodeći se idejom potrebe koje donosi demografska situacija, nego sasvim ljudskih, humanih, egzistencijalnih potreba roditelja i djece, tražit ćemo način kako da svi na neki način budu zaštićeni od bilo kakvog ugrožavanja njihove egzistencije. Dakle, ne kroz tu mjeru, ta mjera što se SDP-a tiče ostaje onakva kako ju je i SDP podržao, ali u svakom slučaju u okviru svih drugih mogućnosti koje uključuju socijalne sustave, SDP će tražiti ono što je adekvatno za majke, očeve, djecu, a što konačno onda imaju reperkusije na demografsku situaciju u gradu Zagrebu.